Lijep pozdrav i dobrodošla u webinar o bankiranju kalorija. Vjerojatno na prvu nemaš pojma o čem se radi, ali vjeruj mi, ovo će ti biti jedan od najkorisnijih savjeta koje si ikad čula. Zašto sam došao do toga da snimim o bankiranju kalorija? Jer do sad nisam se susreo na društvenim mrežama da je to netko već napravio, pa sam odlučio ja, jer će ti znatno pomoći i koristiti. Ja sam Benjamin Matošević, student sam Kineziološkog fakulteta u Zagrebu, certificirani sam trener sa već velikim brojem certifikata i fitnessom se bavim preko 7 godina i pomogao sam velikom broju ljudi da skinu masno tkivo, da dobiju mišići i zategnu svoje tijelo. Ajmo mi o našem webinaru o kojem ćemo danas pričati. Što uopće bankiranje kalorija? Pričat ćemo ovdje o kako upravljati unosom hrane kroz tjedan i napraviti tu riznicu, odnosno nekakvu banku kalorija za nekakav događaj, svadba, krizma, rođendani, vikend s curama ili nešto drugo. Što je bankiranje kalorija? Bankiranje kalorija je strategija namjernog smanjenja kalorijskog unosa u određenim danima tjedna kako bi se stvorile rezerve za dane s višim unosom. Tjedni balans. Fokus nije na dnevnom deficitu, nego na ukupnom tjednom kalorijskom unosu. Tako da, kad se radi bankiranje kalorija, ne može se gledati samo dnevni unos, već se gleda cijeli tjedan. I na tome mi radimo tu rezervu banke, odnosno na taj vikend ili neki dan u tjednu koji god on bio. Druga stvar, bitna fleksibilnost. Neki dan idu ispod cilja, neki iznad, sve dok je tjedni prosjek na ciljnoj razini. O tome ćemo malo više objasniti kasnije. Nije nova dijeta, svakako bankiranje kalorija je samo alat koji se može koristiti uz bilo koji pristup prehrani. Kao prvo, ja nisam ljubitelj nikakve dijete, tako da dijete ćemo maknuti sa strane. Bitno je prilagodljiv princip prehrane. Sad ćemo malo više ući u dubinu tog bankiranja. Tjedni kalorijski balans. Idemo ovako, uzimamo sad subota, kao što nam je ovdje, nam je događaj. Uzet ćemo svadbu. Mi dnevno trebamo unositi 2000 kalorija da budemo u deficitu nekako. Znači, određeno nam je 2000 kalorija dnevno. Ponedjeljak ćemo unositi 1800 kalorija. Znači, trebali smo one dvije, ali mi smo još smanjili za 200 kalorija. Utorak 1750, znači 250 kalorija smo spustili. Pa imamo opet srijeda 200, četvrtak 250, petak 2000, stojimo na onom što bi trebali inače unositi. Subota, došli svatovi, rođendan, izlazak s curama, bilo šta, krizma, pričest, neko druženje, 2500 kalorija. I sad bi ti mislio, ja sam previše pojela, 2500 kalorija, ali ti si sve ove dane prije već sebi smanjila unos i napravila si tu rezervu da taj dan možeš bez problema jesti što hoćeš, piti što hoćeš, popiti alkohola. Jednostavno se opusti da ne moraš razmišljati. Znači, u ovom tjednu, i onda dolazi nedjelja, 1900 kalorija, smirujemo se, odnosno vraćamo se i onda nastavljamo na 2000 kalorija koji nam je inače cilj. Dok opet se ne desi nekakav događaj. Kad bi se gledao tjedan ukupno koliko smo kalorija uneli, s tim principom bilo bi 13.500 kalorija, gdje je dnevni prosjek 1929 kalorija na dan. Tako da, sad ćemo pogotovo uzeti još dalje u webinaru primjere žena, odnosno primjer klijentice kako ja radim, pa će ti sve biti još jednostavnije. Ajmo samo prvo nešto o znanosti. Što kaže znanost i zapravo da imamo neko potkrijepljenje iza svega ovoga što pričamo. Kalorijski balans je ključan. Do sad meta-analize pokazuju da ukupni kalorijski deficit, bez obzira na raspodjelu, određuje gubitak masti. Znači, raspodjela nije bitno kada uneseš, odnosno koji dan si u deficitu ili si malo više, bla, bla, bla. Bitno da si u tjednom ukupan kalorijski deficit da bude i kile će padat dolje. Tjedni protiv dnevnog pristupa. Studije uspoređuju dnevni deficit s tjednim, rezultati gubitka masti su usporedivi. Znači, bitno je opet, ne mora biti samo u danu, ako si sad došao ponedjeljak, utorak, imao si više pojela nego što si trebala i sad odmah plačeš, bušiš, ostale gume na autu, nije potrebno. Također, psihološka fleksibilnost. Restriktivni obrasci povećavaju rizik od prejedanja. Fleksibilni pristup koji je za dugoročnu održivost. Mi ne idemo ovdje na nekakvu dijetu, kao što sam i rekao. Restriktivni obrasci većinom budu izdržim tjedan, dva, puknem, sve pojedem što vidim u kući.
Uzimamo pristup koji je dugoročno održiv. I bankiranje kalorija je jedno od stvarno bitnih aspekata u toj dugoročnoj održivosti. Jer svi ćemo kad tad imati prije krštenje, krizmu, pričest, svadbu, rođendan, izlazak s prijateljima, nešto. Realne situacije. Kako to izgleda u životu? Idemo primjer svadbe ili proslave. Planiraj tjedan unaprijed. Znači, danas je ponedjeljak, u subotu je neka svadba, proslava. Smanji 200 do 300 kalorija na dan, prethodnih 3-4 dana i tu ćeš sebi uzeti zapravo tu riznicu. Ako smanjiš 200 kalorija 5 dana, imat ćeš 1000 kalorija u rezervi. I ti si, znači, taj dan to 200 kalorija stvarno nije puno dnevno za smanjiti, nećeš gladovati ni ništa slično, a napravio si 1000 kalorija da na taj dan svadbe možeš doslovno uz ono što inače jedeš, ako je po onoj crti 2000 kalorija na dnevni unos, ti ovdje imaš sad 3000 kalorija, si dodala 1000 kalorija mogućih da pojedeš. Tako da doslovno možeš jesti normalno sve što je trebaš jesti, što bi jela, možeš pojesti kolače, možeš popiti alkohola i sve ostalo. Što je jako ključno jer desi se da kad odemo na takve proslave, da poslije toga jednostavno ne možemo doći k sebi, odnosno budemo ljuti na sebe, pava sam, joj, neću više, odustajem i to je jedan od velikih problema. Ručak s obitelji. Nedjeljni slijedovi hrane ne uništavaju napredak. Znamo da svi imamo slijedove juha, prilogovo, kuhano, meso, dođe, tdd. Ne uništavaju napredak. Također za takve primjere ručaka s obitelji možeš uvijek napraviti, ako nećeš nešto više pojesti, neće biti nekih kolača, to ti se ne ide, onda jednostavno smanjiš 2-3 dana samo za 200 kalorija i opet si napraviti tu kompenzaciju za taj ručak s obitelji. Također možeš kompenzirati sa laganom večerom ili manjim obrokom u ponedjeljak. Ako je to bilo u nedjelju, ti možeš u ponedjeljak smanjiti unos za po 200 kalorija u obroku ili 200 kalorija u ponedjeljak, utorak, ovisno koliko si unela. Znači to sad jako ovisi jel si ti pojela malo više od onoga što bi inače ili je baš bilo prejedanje. Također alkohol izlaci, alkohol nije zanemariv, to treba pripaziti jer alkohol ima po 1 gramu 7 kalorija, iznad njega samo masti imaju nešto više kalorija, tako da alkohol dosta opasan što se tiče gubljenja masnog tkiva, ali također možeš napraviti planirani alkoholni budžet unaprijed. Isto, rođendan mi je od prijatelja, od prijateljice u subotu, danas je ponedjeljak, želim se opustiti, bit će dobra ekipica, volio bi se opustiti, malo popit. Šta ću napraviti? Smanjit ću kalorije, kroz tjedan bankirat ću, tad ću moći popiti 3, 4, 5, 6, 7 pića, koliko hoću. Svakako ću opet malo pripaziti da ne bude oblukavanje, padanje, ali da. Također izbjegaj tu slatke koktele jer ima jako puno šećera, dodatne su kalorije, sam alkohol ima već 7 kalorija po gramu, plus još tu sokovi, biraj neke zero opcije ili vino bijelo sa mineralnom, neka žestoka pića sa zero opcijama kole ili nekih drugih sokova, Red Bulla ili slično. A putovanje, odmor, kad idemo na neko putovanje na par dana, tjedan odmora ne mora srušiti progres, također tad ja svojim klijenticama ne dajem da treniraju, one tad odmaraju, šetaju puno jer uvijek kad se ide na neko putovanje se puno hoda. Fokus na proteinima i kretanju, to je jako bitno. Također bankiraj prije polaska, normalizacija po povratu. Kad se vratiš, vrati se u ono normalno. Evo primjer klijentice Marine. 32 godine ima. Profil klijentice ciljuje izgubiti 4 kg u 2 mjeseca. Cilj kalorija, znači dnevni unos kalorija 1800 na dan. Trenira 3 puta tjedno, slabost, vikend s prijateljicama. Voli izaći više nego kruha pojesti. Tjedni, idemo sad od ponedjeljka do nedjelje. Ponedjeljak njoj trebala bi unositi 1800 na dan, ona unela 1600. Znači 200 kalorija je spremila si. Trening odrađen. Utorak 1650, 150 kalorija manje, lakši dan manje srijeda 1600 kalorija minus 200 kalorija, četvrtak 1700, 100 kalorija manje unela nego što je trebala, petak 1750, 50 i došla je do subote, trebala je 1800, ona unela 2400, znači 600 kalorija preko onog što bi trebala. Ali, ako zbrojimo 200 plus 150 plus 200 plus 100 plus 50, ovo što ona bankirala, to ispada taman 600 kalorija.
odnosno 700 kalorija po tome i ona je još 100 kalorija izgubila dodatnih. Pojela je više, popila je više, ali je čak još 100 kalorija unijela manje. Naravno, tu dolazimo nedjelja 1800 kalorija, kako je i trebalo biti. Znači, ona je u tjednu je ukupno na 12.500 kalorija, cilj je bio 12.600. Tako da 100 kalorija čak još ispod cilja jer je bankirala, a popila je alkohola taj vikend kad izlazi. Neko bi rekao, pa ovo je nemoguće. Tako da, bitno je samo pametno pristupiti bankiranju, jer ovo vam jako može biti korisno u tvom životu, svakodnevnici, svakom tjednu. Prednost do bankiranja kalorija, fleksibilnost u društvenom životu. Možeš ići na svadbe, roštilj, restoran, bez da ugroziš tjedni napredak, to je jako bitno nama svima. Znači da se i dalje možemo družiti, a možemo imati top rezultate. Manji psihološki pritisak. Nema, srušila sam dijetu, gotovo, mentalne prekretnice, to se najčešće dešava i odustane se. Jedan loš dan ne znači loš tjedan. I imaš. Ako si jedan dan kiksala, ostalo je 6 dana u tjednu da to sve ispraviš i možeš zapravo napredovati, a ne da budeš na nuli, već možeš napredovati. Lakše dugoročno pridržavanje. Fleksibilni pristup ima i bolju dugoročnu održivost nego stroge restrikcije. To je jako bitno za zapamtiti. Učinkovito za rekreativce. Zašto? Nismo profesionalni sportaši rade svoje, mi smo rekreativci, želimo se bolje osjećati, bolje izgledati, biti zdravi i ne želimo da nam budu baš pravila stroga. Tako da nema strogih pravila, prilagodljivo uz različite rasporede, tijelovježbe i obveze, posao, djecu, bilo što. I edukacija o kalorijama. Naučiti prepoznati energetsku gustoću hrane bez obsesivnog mjerenja. Treba već znati koliko otprilike koja kalorija ima, odnosno koja namirnica ima kalorija, bez da se sve mora mjeriti. Rizici kada nije dobra ideja. Bankiranje kalorija nije za svakoga. Zna često biti to opravdanje za predanje. Bankiram preko tjedna, da se onda vikendom ubije. To nije pametan pristup, jer bankiranje može postati izgovor za kronično predanje vikendima i ako osoba stalno bankira za vikend, deficit nikad nije realan i rezultat će štekati. Nezdrav odnos s hranom se također dolazi do nezdravog odnosa s hranom, jer osobe s tendencijom poremećaja prehrane, jer tu mi ljudi često misle, ograničavam se pa ću se onda prest, ne bi trebali koristiti ovu metodu bez stručne podrške, jer može se desiti da preko tjedna full paze, vikendom se urokaju i nikad napretka nema. Također, kronično gladna možeš biti, preveliko smanjenje kroz tjedan, ako bude 400 kalorija na dan, može uzrokovati i glad i slabost, povećan kortizol, bit ćeš nervozna, živčana i desit će se opet da ćeš navečer pojesti sve što vidiš. Također, lažni osjećaj kontrole, bez praćenja realnih unosa, lako se prevare sami sebi. Bankirala sam, mogu sve, nije bankiranje, to treba također paziti. Praktični savjeti za implementaciju. Koliko kalorija bankirati? Sigurno smanjenje od 150 do 250 kalorija na dan, ne više, tu idemo previše u deficit. Tjedan 750 do 1250 kalorija rezerve za vikend, to je odlično. Nemoj ići ispod bazalnog metabolizma, ni jedan dan, to je jako bitno. Ispod bazalnog metabolizma tijelo će doći u režim preživljavanja i neće gubiti nikako masno tkivo. Planiranje unaprijed, pogledaj tjedan unaprijed, koji su događaji, odredi kada ćeš krenuti i prilagodi po tome. Također koristi aplikacije MyFitnessPal i ostale koje mogu ti pomoći pri tome. Važnost proteina. Proteini uvijek ostaju na cilj 2 grama po kilogramu tjelesne mase. Masti i ugljikohidrati su fleksibilni za bankiranje, njih smanjuju, a proteine drži visoko jer proteini čuvaju mišićnu masu i bit ćeš sitija od toga, tako da proteini moraju biti visoki. Trenerski savjet, samo planiraj tjedan i prati kako se osjećaš, nemoj na pamet ići. Za koga je i za koga nije ova metoda? Dobra metoda je za aktivne rekreativce s društvenim životom koji se žele družiti, klijenti koji imaju teške vikende, osobe koje su prethodno već mjerile kalorije, a tu su nešto zeznule i jednostavno nisu znali sami sebe upratiti i jednostavno na svadbi pojesti nešto više. One koji znaju prepoznati sitost, da ne bude opet u svatovima sam pa pojedem 15.000 kalorija. Klijente s dobrim mentalnim zdravljem i stabilnim odnosom prema hrani. Da ne bude, subotu sam pojela sve što sam mogla, pila sam i sad mi je jako teško se vratiti od ponedjeljka pa nadalje. To nek bude neka mini nagrada.
Nije preporučeno svakako za osobe s povijesti poremećaja prehrane, početne koji tek uče o nutritivnoj prehrani, osobe s metaboličkim poremećajima, to trebamo pripaziti. One koji već imaju ekstremnu restrikciju, ako neka dijeta ekstremna, nikako ovo nemoj poslušati i bolje mi se javi pa ćemo popričati o svemu tome. Klijente koji ne mogu pratiti unos, nema alata ni volje. Opet za ovo mora se imati malo volje, izmjeriti, izvagati. Imam ja tu jako dobre još savjetnike kako se može bez puno mjerenja znati koliko smo kalorija unijeli. Isprike, ovo ćemo ovo preći preko 15 minuta, bilo je planirano 15 minuta webinara, tako da nemoj mi zamjeriti. Realan trenerski zaključak, bankiranje kalorija nije nekakva čarolija, ali može biti razlika između klijentice koja uspije i ona koja odustane, jer popila sam nešto više i pala. Pala sam, sve palo, nije ništa palo. Zapamtite ovu rečenicu, idemo na put autom. Pukne jedna guma. Nećemo izvaditi nož iz bušta ostale 3, već ćemo zakrpati tu jednu i nastaviti dalje. I ista stvar je i s ovime. I molim te, nek ti to u glavi stalno bruji, da ako nešto padneš, pukla je samo jedna guma, zakrpaj i idemo dalje. Ukupni tjedni i kalorijski balans određuje napredak, ne jedan dan. To je bitno naglasiti, to puno ljudi jednostavno ne zna. Fleksibilnost povećava dugoročnu održivost, a održivost je sve. Prevelike restrikcije, od toga nema kruha, nema vajde. Ja kao trener, koliko već dugo se bavim, da sam pod konstantnim restrikcijama ne bi bio zdrav mentalno. Tako da bitna je fleksibilnost da bude dugoročno održivo. Također ova metoda traži svjesnost, ne perfekcionizam. Treba biti svjesno odrađeno bankiranje, a ne perfekcionistički svaki gram riže i svaku bobu nekog voća. Treba pripaziti na to. Evo neke rezultate od mojih klijentica. Imamo tu Petru koja je skinula 13 kg za 3 mjeseca. Imamo tu Katu koja također za 3 mjeseca je izgubila 11,5 kg obje su zaposlene. Kata ima malo dijete. Imate ovdje za pročitati recenzije mojih samo nekih od klijentica. Zašto ovo nije dovoljno? Trebaš redovitu tjelesnu aktivnost uz 2 do 3 strukturirana treninga snage u teretani ili kod kuće. Ove klijentice prije Kata je trenirala kod kuće, dok je Petra trenirala u teretani. I oboje su napravili odlične rezultate. Trebaš pametno posloženu i strukturiranu prehranu da je možeš pratiti i da nisi gladna, nervozna i ljuta na sve oko sebe jer paziš na prehranu. To je jako bitno i da ti odgovara onim namirnicama što ti voliš i da jednostavno kad želiš pojesti slatko, da možeš pojesti slatko. Kod mene nijedna od njih nije izbacila slatko i dalje jedu slatko, pojedu čokoladu, pojedu kolač, samo pametnije strukturirano. I naravno da to onda nije teško zapratiti, a rezultati dolaze vrhunski. Trebaš osobu koja te prati kroz taj proces i zdravi način pod navodnike stavim, jer jednostavno zdravi način, ovisno za što. Način za života prilagođavam tvojem poslu i obavezama, a ne dnevne obaveze po treningu i prehrani. To je jako bitno, ne bi trebala sve u danu podrediti i obaveze na poslu i djecu, sve po treningu, već trening i prehranu ti podređuješ sad dnevnim obavezama, poslom, djecom, obitelji ili bilo čemu drugome. Koji je tvoj sljedeći korak? Ako želiš sve ovo što je u prošlom slajdu objašnjeno, da te ja vodim kroz ovaj proces, pošalji poruku, mentorstvo u DM ili bilo kako drugo mi se javi, nije bitno. Dogovorit ćemo se za kratak poziv na WhatsAppu i proćemo kroz sve tvoje probleme. A ja ću ti objasniti što sadržava mentorstvo, cijenu, pakete, opcije, uvjete i sve ostalo. I vidiš onda jel ti odgovara i idemo lagano prema tvom cilju, tvom rezultatu. I one, ako pročitaš ovdje njihove recenzije, one su plašile, nisu vjerovale hoće li uspjeti, neće, jel one to mogu. Sve su zaposlene, nijedan nije na feriju, uz dnevne obaveze sve su uspjele, tako da nemoj tražiti izlike, tu sam da ti pomognem, idemo napraviti rezultat i da dočekaš i ovo ljeto koje se sad nama bliži, a da dočekaš u top formi i da se ti osjećaš ugodnije i zadovoljnije u svome tijelu. Također, ako imaš nekakvih pitanja o bilo čemu, slobodno mi pošalji poruku, te hvati na sudjelovanju što si poslušala ovaj webinar i nadam se da će ti pomoći. Također primijeni bankiranje kalorija, ako imaš ovaj tjedan nekakvo slavlje, prati rezultate i javi mi kako je prošlo i jel ti koristilo.
Pozdrav, lijep pozdrav i ugodan ostatak dana ti želim.